30 godina putovanja. Anđele, pogledaj natrag kući i plači, no meni pusti da budem jači. Ja neću ući. Mrzi me da gledam svoju mladost, mrzi me da me prošlost veže i u bijedi ima radost što nema mreže. Ja nemam mreže, ja nemam veže, ja gubim sebe desetljeća. Ima u meni pomama cvijeća i još imam ravnoteže. Čemu se vraćati na stara mjesta? Ja mrzim groblja i starinu i cijenim svjetlo i širinu. Postoji cesta. Imaju kuće stare i nove, tuđe. Ja nemam kuće, ništa me ne zove. 30 godina putovanja, brda prokletstva, bez posla i bez zanimanja, bez sredstva. Sotono, ne daj mi kući. Anđele, plači. Ja stradam, ja sam jači. Ja neću ući.